Bliži se Cardano Summit i želim vam pokazati nešto što se dogodilo prošli mjesec, što je prošlo ispod radara, a summit je za dva dana i mislim da je ovo nešto, ako pratite Cardano, općenito i kripto kriptovalute, ali ako vam je fokus na Cardano, ako je ADA nešto što je predmet uh, vašeg zanimanja, svakako obratite ljudi pozornost na ovo. Znači, Cardano Summit najavljen od 19. do 21. ovoga mnogi očekuju ko zna kakve će se vijesti tamo pustiti, što će biti, da li je to samo još jedan summit u nizu i tako dalje. Međutim, kad se, vratimo, kad se vratimo na Twitter, vraćamo se na ovu objavu ovdje, znači 23.10. Charles Haskinson je objavio jedan hint na Twitteru, ovo je prošlo ispod radara, something special is coming in November. I ovo je sad zanimljivo. Što je to special? Što nam to Charles sprema za dva dana? Za dva dana kreće, vidjet ćemo, meni je jako interesantno. Da li je ovaj summit neka prekretnica možda? Ja sam dobro napunio torbe sa kardanom, ne brine me uopće, dobro stojimo, jedan od mojih favorita. Međutim, što to Charles sprema? Vidjet ćemo kroz dva dana što Charles sprema, a ako niste pogledali video Crypto Insider, gost na kanalu, više od sat vremena, duboko smo ušli u kripto, jako zanimljiv sadržaj, svakako pogledajte, ako još niste pogledajte, ostali sadržaj ovdje na kanalu i vidimo se uskoro.